Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković otvorio je nove prostorije Lučke kapetanije Zadar te istoga dana potpisao ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt rekonstrukcije obale Kneza Domagoja u gradskoj luci Split. Najprije smo obišli nove prostorije Lučke kapetanije Zadar ovdje u Gaženici, jedne od najvećih i najboljih lučkih kapetanija u Hrvatskoj, koja ima i najveći broj intervencija. Ona je do sada bila na tri lokacije u Zadru. Ovdje je sada smještena zapravo na jednu lokaciju i mislim da je to dobro da ovdje u ovim novim reprezentativnim prostorima, ali prvenstveno funkcionalnim, se smjestila i naravno Lučka kapetanija ovdje u Zadru. Ministar Butković je ovom prilikom čestitao blagdan Svetog Nikole, koji je zaštitnika pomoraca i položio vijenac u more za pokojne pomorce. Istaknuo je i značajna ulaganja u razvoj lučke infrastrukture, čija vrijednost iznosi više od 1 milijarde kuna, a financira se uglavnom iz europskih fondova, ali i državnih sredstava. Nakon Zadra, ministar Butković je u Splitu zajedno s ravnateljem Središnje agencije za financiranje i ugovaranje Tomislavom Petricem i ravnateljem Lučke uprave Split Vicom Mihanovićem potpisao ugovor za dodjelu bespovratnih sredstava za realizaciju projekta rekonstrukcija i dogradnja obale Kneza Domagoja 1 i 2 u gradskoj luci Split. To je ukupno četvrti projekt evropski koji provodimo ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Njihova vrijednost je preko 200 milijuna kuna. I ono što je bitno, da su ovo projekti koji se financiraju 85% iz evropskih sredstava, 15% daje Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, tako da je ovo praktički osigurano 100% financiranje. Projekt je vrijedan 42 milijuna i 600 tisuća kuna. Dogradnja i rekonstrukcija obale sastoji se od dvije dionice, i to linije od obale Lazareta do Gata Svetog Petra, te linije od Gata Svetog Petra do Gata Svetog Duje. Prije nekoliko godina smo pokrenuli taj projekt Renesanse na hrvatskoj obali, ulaganja u luke, u rive, u obnovu luka i riva na čitavoj hrvatskoj obali, negdje oko milijardu kuna. I naravno da sam kao ministar na to ponosan, jer je činjenica da evo i uz pomoć hrvatske vlade i uz podršku drugih ministara se ti projekti i osmišljavaju, i naravno lučkih uprava koji ih provode, jer ipak, ponavljam, mi smo zemlja koja je okrenuta moru, znamo uvijek reći da smo pomorska zemlja, ali ako ne ulažete u infrastrukturu malih luka, otočnih luka, to definitivno onda to nije dobro. Biće to prva nadogradnja obale Kneza Domagoja, koja je izgrađena prije 150 godina.